je vjera? Pozdrav ljudi! Prošlo je nekoliko mjeseci od kako smo pokrenuli svoj prvi online kamp pod nazivom Frontliners. Ove školske godine tim DPP-a planirao je novu seriju pod nazivom Heroji vjere. Prolazit ćemo kroz Hebrejima 11. i promatrati živote različite ljudi, spomenutih u ovom poglavlju i baciti pogled na njihov život, kako bismo vidjeli kako su proživjeli svoju vjeru. Ti ljudi dolaze iz mnogo različitih sredina i situacija, ali iznad svega toga pokazali su vjeru u Krista i to im je pripisano kao pravednicima. Dakle, danas ću započeti sa definicijom što je vjera. Hebrejima 11.1 zapravo jasno definira što je vjera. Tamo kaže, vjera je sigurnost u ono čemu se nadamo i dokaz za ono što ne vidimo. Odavde vidimo da postoji neka vrsta veze između vjera i nade. O nadi obično mislimo kao o nekom željenom ishodu ili postignuću koji se mogao ili nije mogao dogoditi. Rezultat je neizvjestan. Ali u svojoj knjizi R.C. Sproul je rekao da nada u doba Novog Zavjeta, nada za siguran ishod u budućnosti. Ono što će sigurno dogoditi. Razlika je u tome što je ishod već utvrđen. Kad Bog govori o našoj budućnosti, sigurno je da će se to dogoditi. Kad govorimo o nadi u Isusov ponovni dolazak, to i nije nešto oko čega nismo sigurni. Već smo sigurni da će se to dogoditi i samo čekamo. U tom čekanju, ta nada tada postaje fokus koji nas drži u svemu što je pred nama. Pa kako se to onda povezuje sa vjerom? U ovom stihu se kaže, vjera je sigurnost. Stvari kojima se nada. Vjera tada utječe na nadu. Vjera se tada raduje našoj nadi. Vjera je također dokaz onoga što se ne vidi. Jer kada promatramo vjeru koja se vezana uz nadu, ona je tada stavljena u vremenski okvir budućnosti. A budućnost je nešto što ne možemo predvidjeti. Ne možemo predvidjeti budućnost. Ne znamo ni što će se dogoditi za sat vremena. Ali u ovom stihu se govori i o dokazima stvari koje se ne vide. Dokazi su ono što prikupljamo na mjestu zločina. Te su stvari opipljive. Isto tako kad pogledamo dokaze o vjeri. Postoje mnoge priče o životima ljudi u kojima se prikazuju dokazi o nadi koju imaju. Možda nećemo znati što se događa u budućnosti, ali znamo da Bog zna. Dakle, ako Bog u kojeg vjerujemo zna što će donijeti sutra i vjerujemo Bogu za sutra, onda se kaže da imamo vjeru u nešto što se ne vidi. Nisam li u pravu? Vjera nam služi kao dokaz, jer je njezin cilj Bog. Poznajem ga i poznavali su ga mnogi ljudi o kojima ćemo govoriti u ovoj seriji u narednim tjednima. Većina tih ljudi umrla je, a da nije vidjela nadu. Zbog toga započinjemo ovaj niz kako bismo pogledali dokaze. Što je to Bog učinio u životima mnogih drugih kršćanskih vjernika i kako je vjera izgledala u njihovom životu i kako možemo imati dalje dokaze o stvarima koje nismo vidjeli i na sličan način učvrstiti svoju vjeru u Boga. Budite u potraži za našim sljedećim video zapisom u sljedećim tjednima.